Vraćamo se domaćim temama, odlazimo još jednom u Sisačko-moslavačku županiju. Bili smo već u Glini i u Petrinji, sad ćemo do Siska. Tamo nas čeka Katarina Brečić. Katarina, danas su u Sisak i u cijelu županiju stigli i oni ljudi o kojima su građani ovog dijela Hrvatske do sada uglavnom slušali iz priča o Zagrebu nakon potresa u proljeće. Riječ je o ljudima koji s jedne strane odmah nagovještavaju koliko je ozbiljan problem s kojim ste se suočili, ali i o ljudima koji imaju informacije koje su mnogim hrvatskim građanima u ovom trenutku najpotrebnije. Možda i ljudi koji daju odgovor na pitanje građanima imaju li dalje krov nad glavom. Radi se naravno o statičarima, njih 40-a krenulo je iz Zagreba danas prema Sisačko-moslavačkoj županiji. S nama je sada i ovdje također jedan statičar koji je ovdje od samoga jutra. Dobro vam večer, dobrodošli u program N1 televizije. Gospodin Branko Zlonoga je s nama. Evo, od 8 ujutro rekli ste mi ovdje ste u Sisku. Što ste vidjeli na terenu? Je li već neka zgrada da se sad može reći da nije uporabljiva? Pa, znači, došao sam ovdje oko 8:30, prošao sam brzinski po ovom samom centru grada, koji je zapravo najugroženiji s obzirom na broj tih starih objekata na jednom mjestu. Postoji par objekata koji su upitne stabilnosti, te jedan kojem je skroz ugrožena stabilnost. Međutim, generalno, centar kao centar je prošao dobro. Ono što je najveći problem u svemu tome je što su, isto kao u Zagrebu, oštećeni dimljaci i koji prijete, znači to je najveća ugroza za građanstvo i to je nešto što bi se trebalo pod hitno sanirati, a sam nekakav taj sustav pregleda pojedinačnih objekata će početi sutra ili preksutra, odnosno kada se cijeli sistem ponovo podigne. Imate li povratne informacije možda od kolega iz Petrinje koja je najviše stradala? Znači, budući da sam cijeli dan bio ovoga leta tu po terenu, nisam baš kontaktirao stožer, odnosno i oni su sada u tom, ajmo reći, nekakvom organizacijskom stresu. Ono što smo nešto malo porukama izmjenjivali je da je Petrinja prošla puno gore. I upravo ta činjenica što sam bio ujutro u Sisku, sam shvatio da Sisak nije prioritet, pa sam isto te informacije slao i taman dok su se dečki skupili, shvatili su i oni da je Petrinja taj prioritet koji... Koliko će dugo sada statičari procjenjivati kakva je statika zgrada? Jel mi tu govorimo o jednom, dva dana ili o dužem periodu? Gledajte, sustav trebamo ga staviti ponovo na noge, trebamo ga staviti na noge za ovo područje koje je pogođeno. Naša nekakva preliminarna procjena da bi mi to trebali odraditi u 2-3 tjedna. Prema nekakvim prijavama koje dobijamo sada, međutim, sam sustav prijava još nije uspostavljen, biti će uspostavljen sutra i onda ćemo imati podrobniju sliku o tome kakva je situacija, ali vjerujem da uz dobru organizaciju i stvarno evo kolege Zagrebčani su se odazvali, zahvaljujem se. Tu vjerojatno mislite na web aplikaciju putem koje će se raditi prijave? Znači, gledajte, ne samo kažem, bio sam nešto malo u Sisačkom tu poglavarsku stožaru, znači pričalo se o tome način prijava koji će biti dosta stanovništva u pogođenom području zapravo nema pristupa internetu, starije pučanstvo, znači nije informatički pismeno, tako da je dogovoreno da će biti nekakav oblik vjerojatno i telefonskog prijavljivanja. Koliko je prijava do sad stiglo? CCA 500-tinjak je posljedna informacija nekako. 500-tinjak oštećenih objekata? Dakle. Samo za Sisak ili govorite o širem području? Informacija je, znači, mislim da je to za cijelo područje koje je, taj broj će naravno rast, ali kako je ujutro krenulo nas, ne znam, 10-15, taj broj raste i vjerujemo da će se nekih 50 inženjera biti aktivno na terenu da bi se to trebalo koliko god narasao broj, taj odraditi u 2 tjedna. Kada je bio potres u Zagrebu, tada su brojni se javili volonterski kako bi pomogli oštećenom Zagrebu. Imali ti informacije da i sada se ljudi volonterski javljaju? Svi smo mi volonteri. Svi ste vi volonteri? Svi smo volonteri, da. I za kraj mi još samo recite, može li se ovaj potres u Sisačko-moslavačkoj županiji uspoređivati s onim zagrebačkim? Pa gledajte, može se, ako pričamo o oslobođenoj energiji i intenzitetu takvim stvarima,
nemam točnu informaciju kakav je potres bio danas. Čuo sam da je oko petice bio. Može se usporediti, recimo Petrinja je ugrožena bila s obzirom na udaljenost od epicentra, koliko je Zagreb bio s obzirom na svoju udaljenost. Situaciju u Petrinji ne znam sa lica mjesta, mogu vam samo govoriti o ovome što sam vidio ovdje u Sisku. I možda samo jedno pitanje, da li na ovo loše stanje, evo iza vas je ova jedna oštećena zgrada o kojoj se sad ne smije ući jer je ograđena, je li to stvar neodržavanja zgrada? Pretpostavljam da su zgrade i starije od 100 godina. Znači, ponovo se pojavilo ono isto što je bilo ovoga što se simptomatički vidjelo u Zagrebu. I objekti koji su održavani, znači, nisu pretrpjeli nikakva značajnija oštećenja, odnosno oštećenja su kozmetičke prirode. Oni koji nisu održavani ili su zapušteni, kod njih se pojavilo problemi prvenstveno dimnjaka, a onda i nekakva oštećenja konstruktivnih elemenata. Gospodin Slonoga, hvala vam puno na gostovanju na N1 televizije. Evo, čuli smo jednog od 40 statičara koji rade ovdje na području županije. Pred njima je 2-3 tjedna procjenjivanja štete na terenu, procjenjivanja imaju li zgrade statiku da se u njima može nastaviti živjeti, normalno obitavati, a tek nakon toga u nekakvoj budućnosti moći će se govoriti i o samoj obnovi gradova i sela u Sisačko-moslavačkoj županiji. Katarina, svjedočili smo zajedno o potresu u Zagrebu. Sada se neke stvari ponovno događaju gotovo po istom scenariju. Jedan od njih je i ova brza reakcija ljudi koji raspolažu stručnim znanjima i spremni su pomoći sugrađanima u nevolji. Koliko u ovom brzom djelovanju statičara koji nastupaju kao volonteri možemo vidjeti sličnost recimo sa načinom na koji funkcionira Gorska služba spašavanja? Također je riječ o volonterima koji nisu dio nekog državnog ustroja, nego je riječ o ljudima koji su spremni volonterski svoje znanje darovati drugima. Pa baš ta ista slika kako je to bilo i u Zagrebu, krajem ožujka, tako i ovdje volonteri su došli između ostalih pomoći građanima Sisačko-moslavačke županije. Pa vjerovatno sami su svjesni da se tu radi o ljudskim sudbinama, o ljudskim domovima i da je potrebna svaka pomoć u ovom trenutku. Evo naš gost do malo prije, on je među prvima stigao jer ovih 40 statičara je zapravo stiglo negdje oko 12 sati, čini mi se, na područje županije. No, gospodin Zlonoga je stigao već nešto iza 8 sati, vjerovatno zato što je i porijeklom odavde pa je htio čim više i čim brže pomoći svojim sugrađanima u nevolji. U svakom slučaju procjene i pomoći trajeće sada jedno izvjesno vrijeme. Nitko ne može reći koliko će sama obnova trajati, baš kao što nitko ne može reći ni u slučaju Zagreba, dapače u slučaju Zagreba govori se o periodu od 10 godina. Za sad nitko nije tako crnu brojku rekao za ovo područje Sisačko-moslavačke županije, no svima je jasno da će to i tek kako potrajati. Za sada, kako nam je rekao gospodin Zlonoga, stiglo je 500 prijava oštećenih objekata, no ta brojka će sigurno rasti. Hvala ti, Katarina, za sada. Katarina Brečić javila nam se uživo iz Siska. Razgovarala je s jednim od 40 statičara volontera koji su već danas izašli na teren kako bi pružili onu prvu informaciju građanima koji su najviše stradali u potresu o stanju njihovih domova.